dragi, svaki put da se ovdje čapio, jer bi se svaki put razgovara, svoji put je nisu čapio, opet se su govorile. Ja želim i ovog puta da vama svima čestitam na svim ovim projektima koje ste radili i ono što se sigurno može konstatovati da su promjene krenule iz Čaplja. One su krenule iz Čaplja, bar kad je ovaj sportski sadržaj u pitanju. Čapljani nisu izgradili sportsko-rekreativni centar, ni u jednoj mjesnoj zajednici vlast nije gradila nikakva, ni općina, ni gradske postoje za isti. Toga znači trebate biti ponosni na to što ste uradili. Ja to tako vidim. Nije se dešavalo za par godina, sad će grad i ovaj što po svim mjestnim zajednicama. Ovo o čemu je govorio Sulejman o modelu saradnje, tolerancije, političkom smislu, tako od vas ovdje, to je upravo ono što mi želimo prenijeti iz pitanja općina Sanski Most. Želimo vratiti dignitet vijećnika, općinskog vijeća, ljudi koji su preuzeli omanet povjerenje građana. Samo na taj način možemo stvoriti preduslove da ozbiljni ljudi dolaze u Sanski Most, da dolaze da razgovaraju o investicijama, o razvoju općine. Nažalost, danas znamo svi kakva je situacija. Mi u Stranci za Most, recimo, smo se pripremali za ove izbore. Pripremali smo se zadnje dvije godine. Zadnje dvije godine pokušali smo unutar sebe da neke stvari prije svega raščistimo, o čemu je ovdje bilo riječ. Uspjeli smo u tome. Uspjeli smo u tome i to iznad svojih očekivanja, mislim da vam kažem. Uspjeli smo ono što su građani i ranije tražili na čelu Stranke za Most, recimo Sanskom Mostu, naš i vaš Sulejman. Mi mu vjerujemo, vi mu vjerujete. Naravno, ljudi koji su ovdje kandidati, Muhamed, Muharem i svi ostali koji nisu iz Čaplja, vjerujte da su to ljudi koji su u trenucima reforme Stranke za Bosnu i Hercegovinu, kada stranka nije u vlasti na jednom nivou, pristali da budu dio ovog tima, pristali da bez ikakvih posebnih interesa, jer nismo u vlasti, a ranije bilo ni takvi, da budemo ovaj tim koji će izaći pred građane i pokušati poboljšati ambijent, prije svega ovaj međuljudski, jer bez toga mislim da o svemu ovome o čemu je bilo i o čemu će biti govora je jednostavno nemoguće bilo što učiniti. Stoga Stranka za Bosnu i Hercegovinu želi napraviti, kao sam rekao, model u Sanskom Mostu gdje će više političkih stranaka, svi oni koji su dobili povjerenje građana, imati priliku da zastupaju interese svojih glasača, da su rađeni u ostalim političkim strankama i samo na taj način može doći do kvalitetnih rezultata. Mi ne bavimo se u ovoj našoj kampanji posebno nekim promašajima drugih koji su dobili povjerenje građana i obnašaju vlast konkretno u Sanskom Mostu. Mi pozivamo sve političke stranke na suradnju, na uvažavanje, na suradnju u interesu svih građana Sanskog Mosta. Vjerujemo da će 7. oktobar donijeti takve promjene i da će od tih interesa imati, od tih promjena imati interes cijela općina Sanski Most. Ono što mogu primijetiti, da ovakva jedna mjesna zajednica koja je našla model kako da pomogne sama sebi u ovakvim okolnostima kad govorimo o općini. Uspjela je, ali evo već dugo vremena vi imate, ako se ja ne varam, vijećnika općinskog vijeća, možda vijećnika. Mislim da trebate, evo, to vam želim poručiti, dati na razmišljanje, da ovog puta razmislite koja politička stranka, ali vi imate provjerene ljude. Imate provjerene ljude koji su pokazali ovakvim okolnostima da znaju učiniti dobro za svoju mjesnu zajednicu. Stoga vas molim da bez obzira na političke stranke, evo, razmislite o tome i da ovog puta ne propustite tu priliku da barem jednog vijećnika općinskog vijeća Sanski Most imate nakon 7. oktobra. Hvala vam.